Profesor doktor znanosti Almin Džapo, dekan je Geodetskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i predavač inženjerske grafike u geodeziji i geoinformatici, trodimenzionalnog laserskog skeniranja u geodeziji i geoinformatici, hidrografije, pomorske geodezije, geodinamike jadranske mikroploče i geodetskog poduzetništva. Znanstveni i stručni rad posvetio je području upravljanja prostornim informacijama, geodinamičkim istraživanjima i geodetskim mrežama, hidrografiji, 3D laserskom skeniranju, očuvanju kulturne baštine, cestogradnji te infrastrukturnim objektima. Profesor dr. Znanosti Almin Džapo vodeći je istraživač na više domaćih i europskih projekata poput Geomsata, Hidrolaba i multisenzorskog zračnog snimanja Republike Hrvatske za potrebe procjena smanjenja rizika od katastrofa. Što moderna geodezija zna o geodinamici jadranske mikroploče? Modernim, odnosno suvremenim metodama satelitske geodezije su mjerene točke na području Republike Hrvatske iz kojih je kasnije, dakle i danas se to na istu metodu radi, prati se kroz vremenske, dakle kroz jedno vremenski odmak, mjere se pomaci na tim točkama kako bi se dobila, dakle, kinematika, odnosno pomaci točaka, geodetskih točaka i iz njih izradili modeli pomaka koji kasnije služe za razne analize pomaka jadranske mikroploče kolegama, dakle geolozima, seizmotektoničarima i sličnima. To je jedno široko područje jer geodinamika obuhvaća ne samo pomake nego i njihove uzroke. I ono što znamo danas je da, već smo čuli to više puta u recentno vrijeme, da su uzroci ovih današnjih potresa, odnosno njihov iskon je u pomacima jadranske mikroploče. To je jedan klin koji se, ajmo to tako zorno prikazati našim gledateljima, se pod pritiskom afričke ploče zabija, ajmo reći, u tkivo, dakle, europske ploče, koja onda, recimo, Alpe jako visoko izlizuje, visoko mlado gorje. Dakle, tu dolazi do te kompresije prostora i ona još ide taj sjeverozapadni pomak. Ona je navodno, naša istraživanja pokazuju da je i razdvojila se, odnosno da ima pukotinu na dva dijela i to i naša mjerenja pokazuju jer su različitih smjerova. Zato osjećamo podrhtavanja. Kako geodetska znanost može pridonijeti očuvanju kulturne baštine, infrastrukture uopće? Objasnite nam to. Geodezija u proteklih 20 godina se bavi laserskim skeniranjem, to je 3D lasersko skeniranje, s time da je zadnjih 10, odnosno reći 5 godina i lasersko skeniranje i fotogrametrija kao dvije metode koje se koriste u dokumentiranju kulturne baštine. Došlo je, malo neprimjerena analogija, do tektonskih pomaka u tim metodama i one omogućavaju, recimo 3D laserski skeneri snimaju objekt i brzinama i preko do 2 miliona točaka u jednoj sekundi. Na taj način se objekti koji se snimaju, odnosno dokumentiraju za kulturnu baštinu, pogotovo u recentno vrijeme kada su dokumentiranje oštećenja od potresa, mogu snimiti i vizualizirati. Dobija se njihova vjerna replika u digitalnom prostoru gdje se mogu provoditi različite analize i definirati kasnije načini sanacije istih. Izvrsno. Što je zadaća hidrografije? Što je to? Mjerenje podmorja. Dakle, bilo na morima, bilo rijekama, jezerima. Definiranje topografija dna, mjerenje srednje razine mora i izrada pomorskih karata. Dakle, ali suvremena pomorska geodezija koristi suvremene ultrazvučne metode. Bilo to single beam, odnosno multi beam, odnosno višesnopni dubinomjeri, gdje se koriste dubinomjeri koji koriste ultrazvuk. Oko 1000 zraka koje radi 40 puta u sekundi, prikuplja podatke o dnu i kartira dno sa vrlo visokom rezolucijom. Kasnije se to pretače u 3D modele dna i iz toga nastaju pomorske karte ili razni 3D modeli planovi, a može se koristiti, imamo jedan recentni projekt, znanstveni projekt na fakultetu pod nazivom Hidrolab, gdje takva tehnologija ultrazvučna, nekad se je šum koji se dobiva kao nusprodukt tih mjerenja,
se je odbacivao, isfiltrirao iz mjerenja. Danas ga koristimo kako bi dobili informaciju, jer je on karakterističan za pojedinu vrstu staništa. Aha. Kada napravite različitu skalu takvih šumova koji su karakteristični za određenu vrstu staništa, odnosno podmorskih staništa habitata, tada možete takvim kartiranjem kartirati podmorska staništa i definirati recimo takve karte koje je Hrvatska i preuzela napraviti u sklopu pristupa dakle Europskoj uniji i Natura 2000 i moramo napraviti takve karte Jadrana. Uh-huh. E što je ideja pomorske geodezije recimo? Isto i one koje kopnene. Aha. Moramo odrediti izgled, odnosno kartirati plohu, u ovom slučaju terena, koji je ispod mora. Samo tako nekako skratiti da svima bude jasnije. Vi ste vodeći istraživač na različitim europskim projektima, ali i na nekim domaćim projektima. Spomenut ću samo neke. Geomsat, Hidrolab, multisenzorsko zračno snimanje Republike Hrvatske, pogotovo za potrebe ovih smanjenja rizika od katastrofa. Procijenite mi, kažite mi zapravo kako kotira geodetska znanost, naša geodetska znanost, naši stručnjaci, u konkretno ustanova koje ste vi na čelu, u svijetu i kakvu razmjenu informacija imate s kolegama srodnog područja? Ajmo krenuti redom. Puno ste pitanja saželi u jedno. Pa naši znanstvenici sa našeg fakulteta, bilo oni koji su tek diplomirali, bilo oni koji su doktorirali ili radili na našem fakultetu, su izuzetno cijenjeni u svijetu. Posebno treba istaknuti da smo mi jedini skoro u svijetu koji je čisto geodetski fakultet. Aha. Mi smo struka za sebe i još uvijek se držimo kao zaseban, jedinstven fakultet. Naši stručnjaci rade posvuda po svijetu. Od Singapura, dakle Amerike, ETH, Cirih. Recentno imamo jednog kolegu koji je tamo otišao. I jako puno surađujemo sa fakultetima iz svijeta. Bilo na EU projektima, bilo na međunarodnim projektima, bilo na objavljivanju članaka. Mi smo relativno mali fakultet, ali nam je znanstvena produktivnost izuzetno visoka. Imamo skoro 40 Q1, Q2 radova objavljenih godišnje, što je za fakultet koji broji 60-ak istraživača izuzetno veliki broj. Uopće ne brojim druge radove koji se objavljuju. A multisenzorsko zračno skeniranje Republike Hrvatske, odnosno mi ga nominalno zovemo LIDAR projekt, je nešto što je nastalo prije nekoliko godina kao ideja, se razvilo na Geodetskom fakultetu. Ideja je bila prenijeti, kao što i uvijek radimo, dakle, najnovija tehnološka, dakle, znanstvena dostignuća u domaću stručnu praksu. Ideja je bila iskoristiti LIDAR tehnologiju, dakle, to je laserska tehnologija za snimanje iz zraka, odnosno i sa zemlje, kao što smo vidjeli na primjeru kulturne baštine, kako bi se snimila cijela, odnosno krenuli smo skromno samo sa nasipima za zaštitu od poplava, a onda smo projekt širili da smo rekli zašto ne bismo snimili cijelu Republiku Hrvatsku. Tako da je ideja kompletnog projekta da se kroz njega, partneri su nam, bez njih se naravno ne bi moglo, je Državna geodetska uprava, Hrvatske vode i Grad Zagreb. I to je stvarno veliki projekt, to je 135 milijuna kuna. Ideja je da se kroz taj projekt kompletna Republika Hrvatska snimi na način da lidarom, to je dakle laserska tehnologija, snimite svaki kvadrat zemlje, da imate na intravilanu, dakle u urbanim područjima, minimum 10 točaka po metru kvadratnome. Dakle, svaka točka je definirana svojim koordinatima x, y, z, odnosno h. I da se paralelno a na ekstravilanu, dakle na područjima recimo, gdje nema velikih naselja i svega, nekakvih 4 do 6 točaka po metru kvadratnome. Ali poseban benefit su šume. Jako veliko područje Republike Hrvatske otpada na šume. Kako njih kartirati, kako dobiti dobar podatak što se nalazi ispod šuma, odnosno digitalni model terena ispod šuma. S tim, tako se ovim projektom mislimo snimiti da na svakom kvadratu unutar šume imamo barem 2 do 4 točke po metru kvadratnome. Iz toga se razviju prekrasni 3D modeli Republike Hrvatske koji onda se mogu primijeniti u svim strukama. Dakle, taj model će poslužiti, ali paralelno će se provesti i snimanje digitalne
digitalnih ortofoto snimaka Republike Hrvatske koji će se preklopiti sa tim 3D modelom. A struke koje će imati benefit od toga su razne. Prva ideja je bila zaštita od poplava. Već sama geometrija, kad znamo kako će se voda kretati u slučaju proboja nasipa, ali obzirom da će se ovim projektom i snimiti svih 4100 km nasipa za zaštitu od poplava, već će se tada moći vidjeti postoji li na mjestima promjena geometrije nasipa koji će se moći sanirati prije nego što dođe do proboja. To je jedna od ideja. To je zaštita, dakle, od onih rizika, odnosno poplava. Isto tako, požari i razne druge, dakle, nepogode koje mogu pogoditi Republiku Hrvatsku. Digitalni model reljefa, odnosno terena i snimak Republike Hrvatske sa tom detaljnošću će omogućiti bolje responzivno djelovanje svih službi. Dobro. Bila je to Znanost s potpisom profesora doktora znanosti Almina Đape.